Dobar dan svima. Dobrodošli na konferenciju za medije uoči 21. kola HT Prve lige u kojem Hajduk sutra od 15 sati igra protiv Rijeke na Rujevici. S nama je trener Hajduka, gospodin Siniša Orešćanin. Izvolite odmah s pitanjima. Možete, gospodin Maljković. Treneru, dobar dan. Za početak bih vas molio da malo kažete oko jedne riječi, a to je atmosfera. Atmosfera u Momčadi, pretpostavljam da je odlična nakon 2 pobjede. S druge strane, još donedavno atmosfera u Momčadi i oko kluba bila je prednost Rijeke. Sad je nekako Rijeka u padu, Hajduk u usponu. Dobro jutro, poštovanje svima. Atmosfera je ok, normalna, ne bi je potencirao. Radimo normalno kroz ovaj tjedan kao što je bilo sve ove vrijeme do sada. Normalno smo se regenerirali i ušli normalno u tjedan i mislim da je tjedan kao tjedan sasvim normalan. Imamo danas još i nekakvu analizu i prije treninga još jedan trening i mislim, naglašavam da ne bih htio potencirati nikakve euforije, opet da se ne ponavljam, normalan tjedan, spremamo se za normalnu utakmicu kao i svako drugo. Hvala, gospodin Kuzmanić. Treneru, dobar dan. Najprije pitanje oko ozlijeđenih, ko može, ko ne može i o činjenici da je kapetan Juranović odigrao jedno poluvrijeme, što to znači u njegovom povratku? Pa to znači puno u njegovom povratku, zato što mislim da nije igrao 2,5 mjeseca, 2,5 mjeseca, mislim da mu je Istra bila zadnja utakmica koju je igrao u natjecateljskom periodu, tako da smo vrlo oprezni što se tiče njegovog povratka, da se ne bi nešto, ne daj Bože, ponovilo. Naravno da smo zadovoljni, sretni što nam se priključio i poluvrijeme utakmice za B tim je bio samo jedan dio da osjeti utakmicu nakon dugo vremena i on će biti u kadru za utakmicu protiv Rijeke. Što se tiče ostalih određenih igrača, Stanko i Jurić još uvijek nećemo ništa forsirati što se tiče ovaj tjedan, nadamo se da će sljedećeg tjedna biti u normalnom kadru za utakmicu, odnosno kandidat u kadar za utakmicu. Ivanovski isto tako, polako hvata ritam što se tiče treninga, ali još nije se priključio momčadskom treningu. Znači, Josip Bašić isto tako, znači još uvijek nije se priključio momčadskom treningu, pazimo da nešto se ne dogodi. Beširević, znamo za Beširevića, on je u procesu rehabilitacije. Gospodin Bilić. Jadanski led bi uvijek zanimljiv i ovo bez obzira što je Rijeka oslabljen. Na kakvu ste se skautirali Rijeku, vidjeli, šta možete reći od njoj? Da, to je još kolega, pa nisam završio, osjećavam se što tiče Rijeke. Pa ne znam otkud vaš dojam da je Rijeka u padu. Mislim, generalno bio je kolega vaš i prije toga rekao i ne znam, znači mislim da je Rijeka jedna vrlo, vrlo dobra ekipa sa vrlo dobrim trenerom po meni. Mislim da je taj prijelaz, što se tiče prijelaza sa prošlog trenera, vrlo uspješno Keka, zatim sa promjenom sa gospodinom Bišćanom, mislim da su oni to napravili na vrlo elegantan način, bih rekao. Tako da mislim da su radili, kad je došao trener, da su imali jako dobar i pozitivan niz rezultata, a utakmicu jedinu koju su izgubili, koliko ja znam, vi me ispravite ako griješim, je utakmica protiv Gorice. Iskreno gledali smo utakmicu i dan danas mi nije jasno kako su oni utakmicu izgubili. Mislim da su odigrali jako solidnu utakmicu, pogotovo prvo poluvrijeme. Tako da mislim da su oni u dosta dobrom ritmu. Nešto igrača im fali, međutim to je samo još jedan dodatak da znači i igrača koji im fali ipak oni uspijevaju držati taj ritam, znači da imaju širinu kadra, tako da mislim ono što smo gledali od njih, mislim da je Rijeka jedna vrlo, vrlo ozbiljna ekipa. Koja je najjača strana Rijeke? Pa sigurno malo trunkice mi idu u domaćinsku ekipu i iskorištavaju prednost Rujevice, koja je vrlo, vrlo brz teren i dobar teren. Natruhe mehanizama imaju još i od Keka. Mislim da im je prednja linija jako, jako dobra linija, gdje imaju i kroz poluprostore jako dobro imaju kombinatoriku i traže igru na trećeg čovjeka i završavaju akciju sa dosta igrača. Tako da mislim da nas čeka jedna vrlo, vrlo zanimljiva i dobra utakmica, pogotovo za gledanje. Vjerojatno i Rijeka ima kao i svaka Momčad slabih strana. Ili nam možete reći nešto o tome ili... Naravno da svaka ekipa ima svojih slabijih strana.
Naravno da svaka ekipa ima svoje slabe strane, ali ne bi o njima. Jel? Gospođica Miletić. Imate priliku srušiti jednu dosta ružnu statistiku. Hajduk niti jednom ove sezone nije uspio napraviti niz od 3 pobjede. Sad imate priliku to postići protiv direktnog konkurenta u borbi za Europu. Koliko je to dodatni motiv za ovu momčad? Pa mi se ne bavimo toliko sa statistikama, jednostavno pokušavamo da nam je svaki dan i svaki tjedan i svaka priprema za utakmicu da se bavimo s ovom i da dižemo kvalitetu našu shvaćanja igre i pokušavamo svaki tjedan. Do sad je to bilo vrlo uspješno, tako da nam i ovaj tjedan je bio, jednostavno naglasak na tome da shvaćanje i uopće ideje i kako uopće nju bolje prezentirati na terenu je bio opet tema tjedna, govoreći s time da automotiva je bila dobra, ali da je imala jako, jako dobri i puno stvari za popraviti. Tako da se mi bavimo time. Kud će statistika otići, da li će otići u plus sad već protiv Rijeke ili u minus, ne daj Bože. Ne želimo da nas to puno remeti. Znamo šta to nosi, znamo šta je jadranski derbi i znamo šta bi ta utakmica možda nama donijela. Ali, kažem, stavljamo uvijek loptu na zemlju i pokušavamo jednostavno funkcionirati na način kao što smo od prvog dana krenuli i mislim da momčad to dobro prihvaća i da smo za sad u dobrom fluidu, u dobrom ritmu. Dotakli smo se na prošloj presici nekakvih iznenađenja u sastavu. Rekli ste da je sve rezultat promatranja momčadi prošli put Lokomotive. Evo sad, hoće li vam ovaj put protiv Rijeke to biti malo teže s obzirom da će Igor Bišćan morati dosta improvizirati s obzirom na veliki broj ozljeda? Pa naravno da kao i svaka ekipa, svaki trener i svaki stožer, normalno da skupljamo informacije tko šta kako, tko bi mogao, tko ne, gledamo normalno utakmice koje su bile. Kažem, Rijeka ima dobru širinu kadra, tako da se pripremamo na nekakve sve manje više opcije i ipak smatramo da ako mi uspijemo dići svoju izvedbu, možemo reći kako sam rekao i prošli put, na 10% od Lokomotive, mislim da će onda utakmica, opet ponavljam, biti vrlo, vrlo zanimljiva i može otići vjerojatno u jedan i drugi smjer, znači utakmica će biti vrlo zahtjevna, ali mislim da imamo šta prikazati u Rijeci, da se možemo vrlo, vrlo alpari nositi u Rijeci sa domaćinom. Gospodin Antonijević. Spomenuli ste brzi teren u Rijeci, Igor Bišćan je onako trener koji gaji, ja bih rekao sličan stil kao i vi, možemo li očekivati dakle jednu atraktivnu utakmicu, očekujem da ćete i vi igrati svoju igru, znači možemo li se veseliti jednom dobrom derbiju napokon? Pa ja sam uvjeren da da. A ako Rijeka prihvati otvorenog Garda utakmicu, ja mislim da to može biti stvarno utakmica koja će biti dobra za gledanje. Mi ćemo probati se normalno nametati sa svojim načinom, oni sa svojim. Ima dosta individualne kvalitete u Rijeci, ne bi sad pojedincima, ali mislim da Rijeka se dobro bori na terenu sa nekakvim problemima koje vjerojatno nešto imamo što čujemo sa strane. Mislim da je teren ipak teren i da stvarno možemo očekivati dobro utakmicu. Spomenuli ste kako Rijeka u napadu traži tog trećeg čovjeka, to je u zadnjoj utakmici bio Puljić, znači nešto slično kao što Caktaš radi u Hajduku, ulazi iz drugog plana, tu je poprilično važna uloga vaših veznih igrača koji će morati itekako sudjelovati u obrani, ne raditi neke greške koje su radili u prošlosti, znači ispratiti igrača do 5 metara, a ne do 16. Ok, da, ima tu stvarno stvari. Danas i kroz sutrašnji dan ćemo se baviti više fazom obrane, gdje ćemo im davati zahtjeve, upute i u njihove specifike u biti i Rijeke, jer mislim da Rijeka ipak zaslužuje da se ipak malo priča i o njima na treningu, odnosno na analizi. Gospodin Gabelić. Vi ste rekli da ne želite gledati malo na Rijeku i na njihove probleme i sve, ali ne možemo zaboraviti da se događa tamo nekakav bunt navijača, da su najavili da neće navijati cijelu utakmicu, bit će jedna specifična atmosfera. Sigurno da vam takav jedan bojkot navijača u Rijeci, odnosno bunt protiv trenera, protiv predsjednika ide na ruku. Hoćete li upozoriti igrače čisto na tu situaciju da ih nešto ne iznenadi ili jednostavno prelazite preko toga? Ja bi prešao preko toga, ne bi se puno opterećivao sa bilo kakvim vanjskim faktorima. Mislim da momčad sa svojim zahtjevima, mislim da je to bit.
nogometa, a ovo sve sa strane može biti plus ili nekakav minus, ali kažem, ne bi tom uopće obraćao pažnju, odnosno ne bi o tim stvarima. Očekujete li nekakve, odnosno ne očekujete li, nego planirate li nekakva iznenađenja u sastavu u smislu impostacije ili ostajete vjerni onome što ste radili do sada u prve 2 utakmice proljeća? Pa ideja kao ideja stoji i ostaje, međutim uvijek naravno se možemo prilagođavati utakmici koja nosi to što mi mislimo da bi mogla nositi, pa onda možemo se nekako prilagođavati profilaciji svojoj, kako bi, šta bi htjeli i na koji način, međutim mislim da ideja i shvaćanje igre, ono što mi pokušavamo sa svojom momčadi jednostavno i što oni prikazuju, opet kažem na treningu, opet i ovaj tjedan nam daje snagu i vjeru da idemo dobrim putem i da se ipak nas nešto pita na svakoj utakmici. Obično je nekakva sintagma da se momčad koja dobro igra, koja pobjeđuje, ne mijenja. Jeste li skloni tome ili bez obzira što je neko recimo odigrao dobru utakmicu, što se pokazalo kao dobro, s obzirom na ono gdje idete i što vas očekuje, može li se očekivati nekakva zamjena bez obzira što je taj igrač recimo potencijalno odigrao jako dobru utakmicu? Da. Pa generalno možda idem u tom smjeru da se ne bi mijenjalo, međutim mislim da imamo dosta dobru širinu i želio bih držati, ajmo reći, momčadsku tenziju, da ipak neću se do kraja voditi tom tezom. Mislim da ima i mislim da je to i normalno, pogotovo jer smo stvarno, kažem, veliki smo klub i sa dobrom širinom igrača i mislim da neću se do kraja držati te teze. Gospodin Afirević. Pozdrav svima, mene zanima ovako vaš odnos s trenerom, tako sam zadnji put pitao, vi i Tomić, vi i Bišćan, imali tu neka posebna priča, jeste li se sretali u karijeri, poznajete li se ili ne? Da, ništa specijalno. Sa kolegom Tomićem sam bio dio generacije, iste generacije na akademiji, a sa kolegom Bišćanom ništa onako posebno. Mislim, imam nekakvu simpatiju za nekakav njegov opus, nekakav gard, onako kao čovjeka prvo, a onda i kao trenera koji je u krajnjoj liniji pokazao da ima talenat do sada što je radio i za njega su ipak nekakvi rezultati. Gospodin Propadalo. Dobro jutro svima. Možete reći koliko pažnje poklanjate analizi suparničke momčadi? Vidjeli smo nedavno da je Bielsa rekao da je slao svoje pomoćnike na treninge suparničke momčadi u tjednu prije utakmice. Koristite li možda takve metode ili nešto? Ne. Stvarno da poštujemo svakog protivnika, naravno da ga gledamo i pokušavamo što prije vidjeti kakva je njegova ideja igre uopće i kako oni te stvari rade, tako radimo sa svim protivnicima. Da li potenciramo nekad nekoga više ili manje, to je sad, šta ne bih rekao, ali definitivno ono što smo vidjeli od Rijeke zaslužuje poštovanje što se tiče igre. Ali kažem, mi se nadamo sa našim načinom igre i načinom koji ćemo se postaviti da bi oni mogli imati problema s nama. Posljednji je dan prijelaznog roka, najavljuje se za danas dolazak Ukrajinca Svatoka, možete li potvrditi, demantirati tu informaciju? Ne mogu ništa potvrditi, to je pitanje za sportskog direktora, stvarno, mi smo u pripremi za utakmicu s Rijekom i dosta nas i štede što se tiče takvih stvari, što je dobro. Hvala. Ja sam samo htio dodati da ste slali špijune, ne biste nam rekli, to sam htio dodati. Dobro, sve okej. Evo Mirta, izvoli, sad će doći mikrofon. Ima li najava odlazaka? Kažem, to je sve u domeni. Imamo, mi smo razgovaramo, sve to kažem, ali ne bih htio na van, sve opet ovisi sve o in-out, znači taj stvari sve ovisi o šta će se događati do kraja prijelaznog roka, a u principu današnji dan je što se tiče za nas zajedno. Tako da malo strpljenja do kraja dana. Posljednje pitanje, gospodin Maljković. Pa da se vratimo za kraj još malo na utakmicu. Što očekujete da će odrediti njen tijek, odnosno na kraju i ishod? Pa mislim da će odrediti ono ko će se nametnuti sa svojim načinom igre. Mislim da će početak biti vrlo bitan, kao manje više svakoj utakmici, međutim, smatram da ko će uspjeti uzeti loptu, da će taj biti u prednosti, po meni.
Hvala vam svima, to je sve za danas. Vidimo se. Hvala lijepo, štovanje.